Poštovanje. Našim krajevima se bliži atmosferska promjena koja će nam donijeti povratak u zimski ambijent, odnosno prijelaz iz toplijeg u dosta hladnije vrijeme sa izraženim prodorom hladnog zraka krajem ove nedjelje. Naime, nad Sredozemljem se tokom subote, tj. Današnjeg dana, očekuje da bude smještena ova ciklona u prizemnom sloju atmosfere, koja će nam donijeti vlažni zrak i padavine tokom vikenda. A sa druge strane, jačanje anticiklone, tj. Polja visokog atmosferskog pritiska na sjeveru Europe, kao što možemo vidjeti na ovoj sinoptičkoj karti Njemačkog meteorološkog centra, to će nam dakle ova ciklona omogućiti spuštanje jezgre dosta hladnog zraka ka dijelovima centralne Europe, a pogotovo tokom početka iduće sedmice i u našim krajevima uz česte minuse. A ovaj subotnji dan nam već donosi pretežno do potpuno oblačno vrijeme. Kiša se očekuje da bude najčešća u zapadnim, jugozapadnim i južnim krajevima, a nešto kišnih padavina tokom dana moguće je ponegdje u drugim mjestima, ali u manjim količinama, pri čemu najmanja šansa za to je na istoku Bosne. Jutarnje temperature vazduha između 3 i 12 na jugu do oko 14, a tokom dana na sjeveru jugu se može popiti do oko 15 ili čak 16 stepeni Celzusa, koliko može biti na sjeveru zemlji. Vjetar se tiče toga uglavnom slab do umjeren, a izraženi u zapadnim i južnim predjelima gdje može biti do jak južnih smjerova. Nedjelja donosi ponajviše oblačnog vremena i padavina sjevernim područjima, pogotovo dakle sjevernim područjima Bosne, a ponajmanje oblačnosti južnim predjelima, dakle područje Hercegovine, gdje prvenstveno može biti i sunčanih intervala tokom ovog drugog dana vikenda. Ono što će uslijediti, a što je spomenuto na početku ovog priloga, jeste da pogotovo u noći na ponedjeljak stiže prodor hladnije zračne mase za kojim se već na večer u nedjelju u nizinama krajine, dakle prvenstveno tamo regija Bihaća, Cazina, potom u noći i u dijelovima sjeverne i sjeveroistočne Bosne te i centralnih krajeva, očekuje susnježice i snijeg u stvaranju tanjeg snježnog pokrivača. Ponedjeljak će uslijed ovog prodora dosta hladnog zraka donijeti zbilja česte minuse u Bosni, uz pravi ako Bog da zimski dan, te i dalje može biti dakle slabog do umjerenog snijega i tokom ponedjeljka. U Hercegovini uglavnom suho, te i toplije po danu ponedjeljak za razliku od Bosne, a u Bosni se hladan zimski dan uz česte cjelodnevne minuse očekuje i drugi dan sedmice, to jest utorak, kada još može biti ponegdje dakle tu i tamo slabog snijega. Toliko u prognozi. Ugodan dan.